Hrvatska treća, jer gledate kroz skupu vi, Svrstvena svjetska prvakinja, vice prvakinja, Europska prvakinja, svjetska prvakinja, prvakinja. Također ima dvije olimpijske medalje, koliko sam ja to pogledao, srebrna iz Pekinga 2008. i bronzana iz Rio de Janeiro 2016. godine. Hrvatska i pobjeda i naravno taj svjetski drugi rezultat 2:08. To je drugi rezultat na svijetu svih vremena u skupu vice. Molim ja vas. I da vam evo strogih pokola, ja strogih karasi, kao na leda svijeća.